18. svibnja 2013. godine, obilježavajući Međunarodni dan muzeja, u Cresu u muzeju Arsan otvorena je izložba pod imenom Otok čine ljudi. U prisutnosti velikog broja posjetitelja izložbu je otvorila ravnateljica Pučkog otvorenog učilišta Gordana Maja Antoninić. Danas 18.5. gdje ste mogli vidjeti na zastavi je Međunarodni dan muzeja. Na tom prilikom smo i mi željeli se pridružiti obilježavanju ovog dana i s time smo i pripremili ovu izložbu koju večeras otvaramo. Htjela sam reći da uvijek vas je lijepo vidjeti u ovako velikom broju. Tema naše ovogodišnje izložbe je Otok čine ljudi, što je nepobitna činjenica. Svijet nije počeo s nama, pa neće ni završiti. Upravo to što nije počeo s nama, htjeli smo obuhvatiti ovom našom temom, da se prisjetimo malo ljudi koji su nekada isto tako bili žitelji ovog otoka, s kojima smo se mi družili, koje smo poznavali i nadam se da ćemo se prisjetiti da će večeras isto biti s nama, a po ništa našim mislima. Zahvaljujem, više o samoj izložbi reći će autorica Inga Solis, a ja vam želim lijepo druženje, ugodno i da se lijepo zabavite. O samoj izložbi govorila je autorica izložbe i kustosica muzeja Inge Solis. Evo, izložba nosi naslov Otok čine ljudi. Otok Cres je poznat po svojim pejzažima i po svojoj arhitekturi koja je neosporno divna i vrijedna, međutim otok čine i njegovi žitelji. Ovom izložbom htjeli smo odati počast ovom prostoru i ovom vremenu. Posao muzealaca nije samo pričati o prošlosti. Posao muzealaca je pričati i o sadašnjosti, zabilježiti ovaj trenutak. I to smo pokušali. Razgledavanje izložbe popraćeno je komentarima, razgovorima i prisjećanjem na drage ljude koji više nisu s nama. Neki od posjetitelja su rekli: On sad gleda prema moru, uglavnom prema oduševljena, jer prvi puta vidim naše ljude u jednom drugom svijetu, u jednoj drugoj dimenziji u kojoj ne susrećemo svaki dan. Osobito me dirnulo ovi ljudi kojih više nema ovdje, pa sam se sada podsjetila i na njih. Jako lijepo, svaka čast. Pa evo, prekrasna, dobra ideja, život. Izložba je jako dobra, meni se sviđa. Bez obzira što ima puno novih fotografija, ali je sama ideja i sam način na koji je postavljen je odličan. Ovakvo pozitivno ozračje samo obvezuje djelatnike muzeja da iduća izložba bude još maštovitija i atraktivnija.